Dobro, evo, dobro večer. Vidim da vas se puno okupilo. Imali smo danas niz relevantnih tema. Prva je priprema za sjednicu Ličko-senjske skupštine, dakle županije Ličko-senjske županije, koja će biti u srijedu, konzultacija sa našim vijećnicima. Drugo, jako dobra vijest, da je danas u Briselu na Eurogrupi prihvaćen Hrvatsko i pismo namjere i akcijski plan, dakle idemo u daljne aktivnosti pred Europskog tečajnog mehanizma 2, zacrtanog u našoj strategiji za uvođenje eura. Sad sam razgovarao s našom državnom tajnicom u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, održano je saslušanje povodom slovenske tužbe protiv Hrvatske u vezi provedbe za nas neprihvaćenog arbitražnog sporazuma. Dojmovi koji imaju naše izaslanstvo, naše zastupnice su također pozitivni, to jest da je Hrvatska izložila svoju argumentaciju prema kojoj Europski sud nije nadležan za taj spor. Ministar Kuščević i ja, politički tajnik HDZ-a, razgovarali smo i po mom povratku iz Poljske i preko vikenda i danas. On je dao na raspolaganje svoj mandat i ministra uprave i političkog tajnika HDZ-a. Ja sam i kao predsjednik vlade i kao predsjednik stranke prihvatio tu njegovu ostavku i on će napustiti obe ove dužnosti. Vratit će se u Hrvatski sabor. S obzirom na sve okolnosti koje traju proteklih tjedana u javnosti, očito u medijima, procijenili smo da se time čini i velika šteta njemu osobno, a naravno i vladi i Hrvatskoj demokratskoj zajednici, te da to nema nikakvog daljega smisla. Ono što sada slijedi je naravno da ministar Kuščević u okviru svojih aktivnosti riješi sve te nedoumice koje se postavljaju u javnosti i na taj način omogući da nastavi svoje političko djelovanje. Znači, nije vas uvjerio da tu nema ništa sporno? Sad će ministar Kuščević. Hvala lijepa. Znači, kao što je predsjednik gospodin Plenković kazao, ja sam svoj mandat dao na raspolaganje, gospodin Plenković ga je prihvatio, ja sam odgovoran političar, dugo sam u politici, imam za sebe 3 mandata općinskog načelnika, 2 mandata županijskog vijećnika, 3 puta sam imenovan za ministra i jasno mi je da ova negativna medijska percepcija temeljem svih neosnovanih napada na mene predstavlja veliki teret i na stranku i na Vladu Republike Hrvatske. Ja ne želim da ova vlada koja dobro radi, koja dobro provodi projekte, koja ima izvrsne rezultate, da evo ja budem uteg kako ti rezultati ne bi bili još bolji. Ponosan sam na sve što sam napravio u moja 3 mandata općinskog načelnika, u mom mandatu županijskog vijećnika, ponosan sam na sve što sam napravio u 3 moja ministarska mandata, dakle na sve stanove koje smo dodijelili prema zakonu koji se predložio Vlade Republike Hrvatske za naše obitelje. Ponosan sam na milijarde koje sam povukao iz Europske unije zahvaljujući energetskoj obnovi zgrada. Ponosan sam što sam kao ministar uprave pokrenuo decentralizaciju, što sam pokrenuo digitalizaciju. Ponosan sam što sam napravio da naše općine, gradovi i županije imaju veće prihode. Ja ću sa istim žarom, kao što sam do sada radio za opće dobro, nastaviti svoj rad u Hrvatskom saboru, nastaviti svoj rad kao županijski vijećnik u Splitsko-dalmatinskoj županiji i svoj rad kao općinski vijećnik u općini Nerežišća. Zahvaljujem svim kolegicama i kolegama u Vladi Republike Hrvatske iz redova Hrvatske demokratske zajednice koji su pružali potporu sa kojima sam surađivao da bi svi ovi projekti se realizirali. Naravno, zahvaljujem predsjedniku stranke gospodinu Plenkoviću što mi je dao povjerenje 2 puta da budem ministar. I evo, očekujem da će se dobra suradnja nastaviti i dalje kroz Hrvatski sabor, kroz županiju i kroz općinu Nerežišće.